zajedno ne bi bio, ostao najstariji vlasnik. Ali na vrijeme je pobjegao i ostavio me Golca samog, nek se bakšem sa ovim mladima da ovo ima. Ali vjerujem. Sada kažem, godina dana vrlo brzo je prošla ovoga. Od prošle svečane ovakove sjednice, mislim da smo puno dosta toga napravili koje smo onda počeli, ali ne mogu da ne spomenem po nekoliko puta ovaj naš kulturni centar, koji ne samo ono što je svečano na početku. 2018. godine radimo mi njega dugo duže ovoga, uz razne preinake ovoga, ali konačno da smo došli. Pojedini su govorili, to nikad neće biti napravljeno, pogotovo kad smo razrovali ono lijepo asfaltno igralište koje je ovdje bilo, suze su moje ravnateljice išla i meni isto, kad znam kako smo ga jako teško napravili, pa onda ga raskopamo, rastrgamo, pa ko zna bude šta ili ne bude. Međutim, hvala dragom Bogu i hvala i Božaču koji je poštovao ste svoje rokove napravio, hvala ministarstvu ovoga, vladi svima koji su nam sredstva odobrili redovito, davali, mi smo to znali iskoristiti i mislim da je ovo jedan prostor budućnosti za sve ove naše mlade naraštaje koji dolaze. Radi njih smo to i radili, radi njih i živimo ovoga, mi smo tu samo prolaznici, isto smo bili mi nekad tako mladi, danas smo već pomalo u odmaknim godinama, budućnost je ovoga naša, tu mene posebno raduje. Mi vidim na igralištu, kad ih vidimo u škole i da ih ima, da ih još više bilo bi još bolje, međutim, mi tu nismo mogli ništa napraviti. Ovo je jedan od najvećih projekata na području općine Bere koji je napravljen općenito, govorim u komplet financijskom odjednom ovoga. Radili smo mi preko europskih fondova još ovoga stvari, radili smo nerazvrstanu cestu Ruškovac sa 5,5 milijuna kuna, radimo kanalizaciju koja je ovih dana je završena, još ostali su pojedini segmenti ovoga uređenja okoliša i puštanje u rad, iako već postrojenja sva rade, morala su raditi i postavljena biti radi ovog kulturnog centra koji je prvi evo napravio priključak na tu našu kanalizaciju. Nije zvanično otvorena, ali vrlo brzo za koji mjesec značimo se i ovdje ovoga na otvaranju te kanalizacije gdje zajedno sa Hrvatskim vodama općina Bere ovoga, sad je to prešlo na europske fondove, drugi dio, ali nema veze, bitno da sredstva dolaze, bitno da je kanalizacija, odnosno agrokanalizacija napravljena. Ono što smo radili prošle godine smo i završili u 10. naselju na općini Vodovod, od 13 naselja, naših 10 naselja Vodovod ima, ljudi se ovako priključuju, priključivaće se. Hvala Hrvatskim vodama, ministarstvu koje to normalno sufinancira, financira isto kao i mi. Šta da kažem, sve te velike aktivnosti, ja to vičem velike, ove sve manje aktivnosti koje jesu, imamo još jedan projekat koji ovih dana bi trebao početi raditi, to je na području naselja Podgariš, koji je na području Moslavačke gore, neki 150 tisuća eura vrijednost poučna staza prirodi ovoga, koja mnogo će znači kako u turističkom, tako i u onome drugome dijelu. To su te neke velike investicije koje jesmo. Evo ovih dana završavamo i 13. dom na području naše općine, što u izgradnji, što u renoviranju, evo, svako naselje će dobiti i, da ne kažem, po europskim standardima sve stolje prostore koje pripadaju da ipak živimo u 21. stoljeću. To su nekakve velike stvari, imamo vizije za budućnost, za dalje ovoga. Isprojektirali smo naš vrtić, kandidirali smo na natječaj, očekujemo ovih dana i rezultate, ja baš neki nam više niko ništa ne radi, ne pita, međutim pojedini mi kažu gdje je, pokrenuo se, ide se ovo
najmlađi baš da budu u centru gdje je izloženo sa svim mogućim aktivnostima koje smo napravili, koje pratimo tako da evo na samom ulazu izložite izlazu Bereka na našu zemljištu ovoga prekrasnog prostor, odnosno objekat Niknute koji sutra se može širiti, proširavati jer imamo ovoga dovoljno prostora, dovoljno zemljišta, tako da mislim da neće biti problema. Ono što očekujemo također ovih dana i program za želi, koje su dva, tri puta dosta odraženi, čekamo i ovaj treći, koji je zajedno sa županijom, očekujemo ovih dana i potpise ugovora da nam i krenu zima polako dolaze, naše bakice, djedovi ovoga zovu, šta je, da li će biti. Nažalost, svaki dan sve ih je manje, ali dolaze nove bakice, djedovi ovoga, tako da ima bit će i dovoljno za te mlade nezaposlene, skorije starije životne dobi koji su nezaposleni. Tako da evo ono što smo još ovih dana dovršili, većina nas je vidjela ovdje iza doma, iza škole, jedan prekrasan veliki prostor gdje održavamo sajmove svaki ponedjeljak, znate da čak jedini, ne znam sad, Budvac sa registriranim brojem pri ministarstvu i gore Vrhov sa sajmom za stoku za područje ove naše županije ovog prostora, već svaki ponedjeljak 11 sati se zove kad završi, šta se držao, koliko se držao, kaže ovi, pa prije ovi u Briselu znadu, nego vi uopće ni šta se držao ovdje. Međutim, evo, procedure se takve, moramo omogućiti malo bolje činjenje tu. Suradnja sa vjerskim zajednicama, da tako kažem, na nivou je malo je problem kod nas općine, imamo 4 župe na području općine, onda znate, neke župe malo više dobiju, neke manje, uvijek i ono kaže domaća župa najviše dobije, međutim kod nas je baš obratno ovoga domaća, najdalje, dadeš najmanje, a naš župnik David šuti, strpi ovoga, kaže imam ja to kolegu Ivanjskoj, ovoga načelnika, Ivanjsko mi dovoljno dalje, pa onda nisam potreban da tebe tražim. Tako evo, šta da kažem svima koji ste kompletno pomogli ove, ja možda sam neke stvari zaboravio, ali pre puno bi bilo toga nabrajanja. Evo, sve se nekako poklapa, ja sam to malo juče rezimirao, imali smo jedan prekrasan susret sa župnikom iz nama susjedne Bosne iz Hercegovine, koji je predvodio, mi smo slavili ovdje u našoj kapelici sa prekrasnom propovjedi, pa iza toga naša dječica, ova škola, prekrasan program i druženje sa našim mještanima i kažem sve nam nekako ispada na 29. 29. dan općine, 29 godina postojanja općine ovoga. Tako da puno stvari je baš sve to na 29. Danas slušam, evo predsjednik kaže, otvara i 29. sjednicu, pa sve, možda možemo li da 29. Tako da planiramo malo širi duži govor iz ostalo za nagodu 29.4. koju najavljujemo ovoga, ona je subota, 30 godina od osnivanja općine, od prve konstituirajuće sjednice, tako da ćemo malo se onda rezimirati ovo što smo tih 30 godina odradili i radili. Hvala svima koji su nam pomogli, hvala mojem općinskom vijeću koje
ne bi danas došao, pa ne bi znao čemu radim. Evo, hvala vam lijepo svima, mojim kolegama, načelnicima koji su